Este Down syndrome? Este Down syndrome? Ne, ne, ne i ne. Vi ste ljudi. Ljudi kao i svi ostali. Roši, ali da napravimo bolje. Kad se Bojan rodio, bio je kao pokusni kunić. Nikolina je došla u primah, nije htjela da uđe tamo gdje je majka. Ne postoji ni jedna osoba, kako je nazivaju se Downov sindrom, da je stala na ove daske, ikada. Prvo je bilo da neće živjeti. Od 3 mjeseca rečeno je da nećete od djete živjeti. Napred samo, samo napred, nema vraćanja nazad. Ako se vratimo nazad, idemo nizbrdo. Šta poslije nas? Kako će živjeti? S kim će živjeti? Gdje će završiti? Samog starta, kada se rodi dijete, šta kažu? Neće moći, ne može, ne valja. Staneš ovako, sigurno. Imaće vladu svoju porodicu. Ja se nadam. Neće niko umjesto nas. Mi smo ti koji moramo pokretati, prijatelji moji dragi. Odustajemo na prvo ne. Bravo, vlada, ovo!